U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, upomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Prvo tajstvo. Gospodin prolijeva krv kod obrezanja. Kad prođe 8 dana i kad je dijete trebalo obrezati, nadjenuše mu ime Isus. Krist nije došao da ukine zakon staroga zavjeta, nego da ga usavrši. Zato se izvanjski ne bori protiv odredaba i starih propisa, nego im se podlaže da bi ih iznutra nadvladao. To se snažno očituje u obredu obrezanja. Po njemu se Isus pravno uključuje u izraelski narod. Kao što mi po krštenju postajemo članovi crkve, tako su Izraelci po ovom znaku saveza postajali članovima Božjeg naroda. Isus želi biti jedan od mnogih, u svemu nama sličan, osim u grijehu. Zato se podlaže židovskom zakonu sa svom množinom njegovih propisa. Po svojoj ljubavi Isus je sposoban slušati i ostati pritom slobodan. Tako je on i poslušnost posvetio i pokazao put svima onima koji se osjećaju skučeni pod zakonom i odredbama, pod običajima i pod obredima. Gospodine Isuse Kriste, molimo te za sve one koji duševno ili tjelesno nisu slobodni. Udijeli im po svojoj ljubavi snage za daljnji put i primi njihove žrtve kao doprinos za istinsku obnovu Tvoga kraljevstva. Daj da uvidimo kako po Tvojoj krvi svaki gubitak može postati dobitkom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. Drugo tajstvo. Gospodin prolijeva krv u smrtnoj borbi u Getsemanskom vrtu. I kad je bio u smrtnoj stisci, molio se usrdnije, i njegov je znoj bio kao kaplje krvi što su padale na zemlju. Nema gotovo ništa što tako jako očituje Isusa u njegovoj ljudskoj slabosti kao njegov smrtni strah u Maslinskom vrtu. Sada se više nitko ne treba stidjeti ako ga obuzme strah.
Sam je Sin Božji toliko trpio od smrtne muke da evanđelist znoj koji ga je oblio slikovito uspoređuje s kapljama krvi koje teku niz njegovo tijelo. Isus je do najdublje dubine pogođen grijehom i izdajstvom. Njegova ljudska narav htjela bi izbjeći patnjama kojima ide u susret, ali ljubav prema Ocu pobjeđuje. Ne moja, nego tvoja volja neka bude. Isus pokazuje put svima onima koji se u napasti osjećaju slabi ili osamljeni. Pokazuje im kako će nadvladati strah. Pošto se usidrio u volju Očevu, Sin čovječji postiže unutarnju slobodu te bez straha s potpunim mirom i promišljeno stupa u susret izdajniku da mu se izruči. Isuse, molimo te za sve one koji su zdvojni i žive u strahu. Ne daj da traže oslonac i utjehu kod samih sebe ili kod drugih ljudi, nego u volji Očevoj. Učini nas sve spremnima da prihvatimo tu volju u svakom trenutku svoga života, da ne bismo, po prošlosti ili budućnosti, bili zapleteni u krive i nepotrebne brige. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. Treće otajstvo. Gospodin prolijeva krv kod bičevanja. Tada im pusti Barabu, a Isusa bičeva i predade da se razapne. Pošto je Isus izdan i uhvaćen, vuku ga od suda do suda. Konačno ga Pilat osuđuje na bičevanje, iako mora priznati da na njemu nema nikakve krivice. Čovjeka ništa tako bolno ne pogađa kao kriva osuda ili nepravda. To je unutarnja groza koja još povećava strašne tjelesne muke bičevanja. Isus se za tuđe krivice daje do krvi izudarati. Ne tuži se, ne buni se. Ljubav zna podnijeti i nepravde i batine. Da, ona pod njima raste. Gospodine, molimo te za sve one koji su krivo optuženi ili moraju prihvatiti nepravedne kazne. Progovori im ti po svojoj predragocjenoj krvi i daj da shvate da i njihova krv neće biti uzalud prolivena ako je prikažu zajedno s Tvojom.
Daj da svi shvatimo i dublje razumijemo da se mir ne postiže silom, nego po suotkupiteljskoj patnji. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. Četvrto tajstvo. Gospodin prolijeva krv kod krunjenja trnovom krunom. Obukoše mu grimiznu kabanicu i opletavši vijenac od trnja, metnuše na njega i stadoše ga pozdravljati. Zdravo, kralju židovski. Vojnici sve gore postupaju sa Isusom. Nije najgore što ga muči trnova kruna. Gore je izrugivanje sa strane vojnika i svjetine. To ga pogađa usred duše. A ipak njegovi mučitelji govore istinu. Isus je kralj, jedini, pravi, od kojega dolazi svaki istinski autoritet. Krist je po krvi koja je protekla ispod njegove trnove krune posvetio teret odgovornosti. Po sudjelovanju u njegovu kraljevstvu, kršćanin može upravljati služeći drugima i u poniženju iskusiti slavu svoga Gospodina. Kriste, kralju naš, molimo te za sve one koji trpe zbog svoga autoriteta. Po svojoj presvetoj krvi ojačaj i prosvijetli one koji su na raznim položajima i priteci u pomoć onima koji trpe pod upravom drugih. Oslobodi nas od izrugivanja i svake nemilosrdne kritike da bismo postali sposobni tebe susresti u onima za koje smo odgovorni. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje,
dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. Peto tajstvo. Gospodin prolijeva krv na križnom putu. A on, noseći svoj križ, uziđe na mjesto zvano Lubanja, hebrejski Golgota. Nije ovo nikakva junačka, pobjednička povorka u kojoj Isus pod teretom križa ide na Kalvariju, ali je ipak to povorka pobjede, pobjednička povorka ljubavi. Više puta Isus pada pod križem. Ne pada samo zbog tereta i iscrpljenosti. Surovost okoline, tamna pustoš duše, teret grijeha čitavog čovječanstva sručio se na njega. Ali njegova ljubav ne poznaje granica. Jedino ljubav počinje uvijek nanovo i u dubokoj vlastitoj boli ne gubi svida one koje ljubi. Pogled majke na putu, znak zahvalnosti i nježnosti Veronike, razgovor s plačućim ženama. Isus ne vidi vlastitu krv koja se prolijeva, koja teče. Njegova ljubav se više brine za druge. Zato uspijeva nakon svakoga pada opet ustati i ponovno započeti svoj put prema Golgoti. Isuse, molimo te za sve one kojima vlastiti križ postaje pretežak. Po svojoj dragocjenoj krvi pomozi im da ponovno ustanu i proslijede svoj put. Daj da svi mi shvatimo da se istinska ljubav u ovom svijetu dokazuje posebno time da čovjek unatoč vlastitoj slabosti nikada ne klone, nego uvijek nanovo započinje. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje,
dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. 6. tajstvo. Gospodin prolijeva krv kod razapinjanja. Oko 9. sata povika Isus jakim glasom: Bože moj, zašto si me ostavio? Najdublje poniženje iskusio je Isus na križu, u svojoj zapuštenosti. Dotada je u svom odnosu prema Ocu nalazio utjehu i pomoć još i na Maslinskom brdu, no sada mora proći kroz unutarnju tamu i zapuštenost u kojoj više ne osjeća Očevu blizinu. Kao što je dao svoju krv, tako sada i njegova duša potpuno zapuštena doživljava prividni neuspjeh. Isus ostaje bez odgovora na svoj zašto. On ipak ne zdvaja, nego govori: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. To je pobjeda vjere, trijumf ljubavi koja pobjeđuje sve. Gospodine Isuse Kriste, molimo te za sve one koji više ne vide smisao svoga života, za one koji su po razočaranjima i neuspjesima, zbog izdajstva ili tjelesnog trpljenja postali slični tebi na križu. Daj da svi mi osjetimo snagu tvoje krvi, da bismo se s tobom i u mračnim trenucima svoga života mogli s povjerenjem predati Očevoj ljubavi. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. 7. tajstvo. Gospodin prolijeva krv kod probadanja boka. Kad dođoše Isusu i vidješe da je već mrtav, njemu ne prebiše golijeni, nego mu jedan od vojnika kopljem probode bok i odmah poteče krv i voda.
U Isusovu otvorenom boku crkva je od početka simbolički gledala onaj izvor iz kojega svi mi crpimo svoj život, vodu krštenja i krv Novog Zavjeta. U sakramentima i danas nalazimo taj izvor života. Osobito na sakramenti pomirenja i Euharistije neprekidno pozivaju da se u susretu s raspetim i uskrslim Kristom očistimo od grijeha i primimo novi život. Dokle god živimo na ovome svijetu, slabi smo i posrćemo, podložni smo zakonu smrti, ali upravo po svome umiranju bivamo uronjeni u smrt Kristovu i u njegovo uskrsnuće. To je neizmjerni dar Božje ljubavi. Po primanju sakramenata već sada možemo postići puninu zajedništva s Bogom i s njegovim svecima. Kriste, otkupitelju naš, molimo te za sve ljude koji te još ne poznaju, za one koji su zbog podvojenosti crkve ili zabluda i grijeha isključeni iz milosne bujice tvojih sakramenata. Daj da svi iskusimo kako je tvoja krv izvor pomirenja i veza jedinstva i ljubavi. Daj da po revnom i dostojnom primanju tvojih sakramenata budemo čvrsto povezani s tobom i međusobno da bismo tako bili sposobni živjeti i djelovati za tvoje kraljevstvo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. Gospodine Isuse Kriste, razmatrali smo kako si za nas prolio svoju krv. Ponizio si se za nas da nas očistiš od grijeha, da nas posvetiš i učiniš djecom svoga Oca. Zahvaljujemo ti i molimo te milost da i mi svoju krv i svoj život možemo založiti za proslavu Božju i za spasenje svijeta. Daj da u radosnim trenucima i u trpljenjima svoga života mislimo na cijenu svoga spasenja i da od svega srca odgovorimo tvojoj ljubavi. Amen. Hvaljen i slavljen uvijek bio Isus, koji nas je otkupio svojom krvlju.